Dobra večer. S obzirom na to koliko je stupnjeva vani, ne bi se baš reklo da smo u ljetnom džiru, ali još uvijek se ne damo, još uvijek se držimo, još uvijek je po danu toplo, još uvijek možemo na plažu i moja najtoplija preporuka da svakako iskoristite dokle god se može. Sa mnom večeras u studiju glasnogovornik kazališta Marina Držića, ujedno glazbenik i glazbeni producent Žarko Dragojević. Žarko, dobro večer i dobro mi došao. Dobro večer, hvala na pozivu Ivana. Češće te naši gledatelji imaju prilike vidjeti kad Emerson onako uhvati prije nekog događanja, prije neke predstave, ali evo, drago mi da si konačno došao i kod mene malo u studio. Ono što je zaista sad šokiralo svih je odluka grada da nema premijera, ali mislim da dosta ljudi to nije shvatilo onako kako to zapravo je. Nažalost, većina je to shvatila da neće biti nikakve u kazalištu djelatnosti, nikakvih predstava, ničega, jako su se rastužili, pa ajmo ih sad malo podići, razveseli da to nije baš tako crno kako se čini. Ma naravno da nije crno i kazalište i u gorim vremenima od ovih pandemijskih svakako radilo, djelovalo, tako kazalište apsolutno radi. Mi već ovu subotu 25. rujna imamo predstavu Art komediju koja evo upravo ima za cilj nasmijat naše gledatelje, našu vjernu publiku i svim tim ljudima koji su i bili u protekle dvije godine i u vrijeme i ove prve krize uz nas kao kazališnu kuću, bilo online, bilo uživo, sve ove mjere koje su propisane od strane civilne zaštite, također i Zavoda za javno zdravstvo, tako još jedan put se moramo zahvaliti svim tim ljudima i taj senzibilitet koji je nekako proteklih dana izašao u javnosti, neki medijski napisi nisu ipak tako crni kako možda se na prvu čini. Grad Dubrovnik jest naš 100%-ni vlasnik, mi smo gradsko kazalište, a kao što u svakoj obitelji, počevši od naših evo, privatnih nekako četiri zida, tako i ovoga puta mi moramo ispoštovati odluku, mjera štednje. Apsolutno, evo i ravnatelj Pavlo Tišljarić i ja kao glasnogovornik i svi ostali zaposlenici i naši suradnici moramo se prilagoditi toj novo nastaloj situaciji. Ono što evo sad znamo sigurno da do kraja godine ipak možemo isproducirati sa nekim našim malim sredstvima, jest koprodukcija predstave koja vjerujem da će na razveseliti i one najmlađe, ali jednako tako i starije. To će biti Orašar koji će se raditi zajedno sa baletnim odjelom umjetničke škole Luke Surkovićevića i igrat ćemo reprizne predstave. Baš kao što je Komedija Art u režiji Jasne Jukić prema tekstu Jasmine Reze ovaj vikend, jednako tako ćemo reprizirati sve one naslove koje smo u proteklim sezonama imali za nama. Tako će tu biti prilike i za Maškarate iz Porkuplja, za koprodukciju sa Dubrovačkim ljetnim igrama za djecu Zlatno Libro, Bajka u Baki Mokoš, autorice redateljice Srđane Šimunović. To su sve neke lijepe predstave koje smo igrali i koje će sad se evo neke obnoviti, neke će samo nastaviti tamo gdje smo stali u proteklim sezonama, a po novoj godini naravno i prema onom idućem ljetu ćemo svakako biti pametniji, imat ćemo više informacija i tako kako je. Još jedan put, evo ja moram istaknuti zahvalnost ne samo našoj publici, već i svim zaposlenicima i suradnicima, jer upravo takva je evo i sad situacija. Mi smo trebali odigrati prošli tjedan premijeru koprodukcijske predstave, jel tako, Zorane sa kazalištem Moruzgva. Imali smo dobar dio već rasprodanih termina koji su trebali biti 15., 16. i 18. rujna, četiri predstave. Nažalost, dva dana prije smo evo morali sve to otkazati, sve smo morali pomaknuti. Kako stvari stoje, ta premijera će negdje biti najranije možda u ožujku, ako ne i kasnije. Jednako tako i sad upravo sam javio sa probe iz kazališta. Gospođa Livija Pandu, redateljica, dramaturginja, radi Hamleta, evidenciju zločina jedne monarhije i ona i cijeli tim i svi glumci su praktički odlučili zajedno sa ravnateljem i sa mnom da ćemo mi do 10.10. ipak raditi ovu predstavu. Predstava je trebala biti premijerno izvedena 15.10. ali ipak ne. Ona neće sad biti zato jer jednostavno ne možemo produkcijski je dovesti do kraja. Ono dakle, sve nove produkcije su trenutačno zapravo... Ono što možemo napraviti sa evo, najmanje nekakvim dijelom iz fundusa, bilo kostima, bilo scenografijom, bilo raspoloživim radnim snagama,
to je ono što imamo u kući, mm-hmm. to su i ove reprize i sve neke stvari ali koje su već napravljene. Ali kažeš, upravo si došao sa probe, probe su se ipak nastavile. Tako je, probe su se nastavile i gospođa Livija Pandur i cijeli autorski tim i glumci u ovoj predstavi, odnosno adaptaciji Šekspira, igraju četiri glumca. Tu je gost Nik Šarčanin iz Hrvatskog narodnog kazališta u Splitu, je inače Dubrovčanin. Mm-hmm. Tu je naš član ansambla Zdeslav Ćotić, Mire Stanić i Marija Šegvić. Svi ti ljudi zajedno, evo i sa ravnateljem i sa nekim još vanjskim suradnicima, tu je Tibor Hrst Pandur kao dramaturg, tu je Irena Kraljić za scenografiju, kostim, ja imam evo čas pomoći oko glazbe. Taj cijeli mali tim se nekako, ljudi koji su došli van granica, ipak odlučio dovršiti ovu predstavu do 10.10. i onda pričekati na honorar ili na bilo kakvo uprizorenje toga komada pred publikom, jer mi s time ne možemo evo izaći prije nego što budemo imali i scenografiju i kostime i sve te neke značajne elemente koji stvaraju tu čaroliju kazališta u ovom trenu. Koji koštaju u ovom trenu, to nije izvedivo. Mi zbilja radimo, što se reče, sa samomarkacijama, sa jednom golom kockom, kubusom i bijelim platnom iza glumaca, par stolica i ta predstava, ako sve bi bilo dobro, će Hamlet, evidencija zločina jedne monarhije, najranije biti negdje u lipnju ili srpnju 2022. Ali izglednije je da možda ipak negdje tek do godine u ovo doba će moje moći. Pretpostavljam da to glumcima jako, jako teško pada. Kad si krenuo u jednu predstavu stvarat, dao se u tu priču, u taj lik i onda shvatiš u jednom momentu da ipak to nećeš imati prilike predstaviti pred publikom u neko skorije vrijeme. Mislim da se nekako najlakše demotivirati, prepustiti tome, ali naši glumci, evo redateljica i cijeli taj tim su nekako još jače zagrili. Svi mi smo prihvatili evo taj nekako čin kao jednu novu inspiraciju, kao jedan novi motiv da ipak napravimo jedno dobro i kvalitetno uprizorenje, adaptaciju Šekspira i toga kultnoga Hamleta, ali ovoga puta u nešto drugačijem ruhu, jer tu je i dio tekstova i Bernarda Marija Koltesa i još nekih drugih autora koji su na kraju zaživjeli kao jedno sasvim novo djelo i kao jedno moderno uprizorenje, ali svakako nije to nas putalo niti je ikoga od ovoga tima unazadilo, već upravo suprotno, kako mislim da bi trebalo uvijek biti u kazalištu, se stvorila jedna reakcija koja možda upravo ti jednim novim žarom progovori i ja vjerujem kad taj komad izađe na veliku scenu kazališta Marina Držića i negdje drugdje bude gostovao za, nadajmo se, evo 6, 9 ili 12 mjeseci, da ćemo imati jednaki uspjeh kao što smo zapravo imali sa predstavom Alkestida koja je izvedena 2019. i tada je i ista redateljica gospođa Livija Pandur i cijeli tim i glumci smo bili i zapravo nominirani za najbolju predstavu i ostvarenje na nagradi Hrvatskog glumišta te godine. 2020. koliko je god bila teška i puna izazova zapravo i za tvoju matičnu kuću, kazalište Marina Držića, a i za tebe osobno, naročito kao glazbenika producenta, je bila iznimno zapravo uspješna. Pa je, i to je ono što smo mi cijelo to vrijeme isticali zapravo u ime bilo naše kazališne kuće ili nas kao pojedinaca, kao privatnih ljudi ili profesionalaca koji rade na projektima. I mi smo u ono vremenu i prvoga lockdowna nekako izašli snažno, bili u medije, imali smo dobre suradnje pa i sa UTV-om i sa raznim drugim kućama i u tom periodu smo nekako plasirali one stare predstave koje su igrane još negdje 2012. i 2013. i upravo recimo tad su dobar dio njih je snimala ekipa snimatelja sa UTV-a. Tako recimo smo igrali 2013. Braću Karamazove, pa smo emitirali to sada na YouTube-u, na nekim drugim kanalima. Pa smo također iz ovih proteklih sezona izvukli neke uspješnice. Možda najprimjetnija je bila predstava Blizanke u režiji Lea Anastazije Fleger. Ta predstava je na portalu Jutarnjeg lista. Ja se sjećam da sam ja u vrijeme lockdowna pogledala Ljubavnika kojeg nisam tako stigla pogledati Ljubavnik, u kazalištu. I on je iz 2012. predstava, također je snimana od strane Dubrovačke televizije.
pokojni gospodar Dragan Banović još, ako se ne varam, u to doba bio živ, bio je motor i mi smo imali dobru suradnju. Sjećam se kad su se snimale predstave. U tom periodu svakako smo sve te neke evo, male dragulje i one zanimljive predstave iz proteklih sezona, unazad evo, i 10 godina, smo stavili na internet, izvadili ih iz arhive, digitalizirali i to imalo zbilja uspjeha. Što na portalu evo, Jutarnjeg lista koji je tad okupio sva kazališta u državi, smo imali na 1000 pregleda, a na kraju Blizanke spomenuta predstava i pobjedila na tome online festivalu kao najgledanija predstava. Mm-hmm. Ipak evo, to je jedan kultni tekst i ona Disneyjeva nekako adaptacija je ostala uvijek u pamćenju. Sa one dvije pjegave curice, te Blizanke Ericha Kastnera su zaživjele i mi smo se tada priključili u tome i prvome lockdownu, a i kasnije tom cijelom jednom dijelu koji je bio iniciran od strane Odjela za kulturu grada Dubrovnika pod nazivom Umjetnici gradu. Tako su svi naši članovi umjetničkog ansambla doprinijeli, snimali su neke zanimljive male ili poruke ili monologe ili videozapise i cijelo to vrijeme dok praktički nismo mogli izvoditi uživo, smo se trudili bar u online sferi i digitalnom svijetu biti prisutni. Tako čim su se otvorila vrata kazališta nakon toga prvoga lockdowna, mi nismo evo do dana današnjega praktički zatvarali kazalište, već smo djelovali u tim nekim smanjenim uvjetima i vidjeli smo u protekle 2 sezone da nas to nije poljuljalo. Jer ipak posjećenost je unatoč evo, ostali smo na 1/3 kapaciteta, to treba istaknuti. Inače, maksimalan broj posjetitelja nekih 315 do 320 ljudi na velikoj sceni. U proteklih 2 godine to svedeno na 75 bilo ljudi, posjetitelja koji mogu prema kvadraturi boraviti u zgradi kazališta, a potom je podignuta razina na sada nekih 100 do 110 maksimalno ljudi. Ali evo, sve te predstave su bile jako dobro posjećene. Naravno, i prihodi i broj posjetitelja jesu smanjeni za nekih 40 do 50% naprama onoj godini prije pandemije, ali to je sve nešto što smo očekivali, na što smo bili spremni. Tako zbilja ja u ovome svemu periodu za nama trudim se evo, kao privatna osoba gledat pozitivno, jednako tako i u profesionalnom svijetu se trudim razmišljati pozitivno i što sam evo, nedavno za jedan drugi medij rekao, mislim da je korona kriza iskristalizirala radnike od neradnika, da te ljude koji su možda mogli reći ok, sad ćemo gledat u 4 zida, da ih je detektirala i da možda je stvorila jedan krug kreativaca koji su ipak nastavili raditi, kao što evo i sada u ovoj situaciji koju sam ispričao sa predstavom koju radimo trenutačno na probama u kazalištu, pokazuje se ko zapravo ima volju, ima tendenciju rada u dobrim i u lošim vremenima i u lošim će još više stisnuti. To se sad pokazalo i biti još kreativniji. Ovo ljeto isto tako niste mirovali, nego ste sa sjajnom predstavom Tramvaj zvan Žudnja bili na turneji po Slavoniji, svugdje negdje. Ajde sad i malo nama detaljnije o tome. Pa Klasik Tenes ja viljam sa Tramvaj zvan Čežnja u novijem prijevodu Tramvaj zvan Žudnja. To isto malo bunilo ljude. E, mene isto bunilo. Ja sam isto navikla da je Čežnja. Ta Žudnja evo, me moram priznat zbunila. Prema novim prijevodima je Žudnja, tako smo mi u tom trenu ipak se odlučili za taj prijevod. Paolo Tišljarić je naš ravnatelj režirao tu predstavu. Ta južnjakinja Blanche Dubois kao kultni lik i kinematografije i naravno svih dramskih tekstova i ovoga puta utjelovila Senka Bulić. Također niz još tu je glumaca bio iz našeg ansambla, Zdeslav Ćotić, Bojan Beribaka, Hrvoje Sebastijan, Ivana Gulin, Marija Šegvić je bila na ovoj turneji alternacija, Srđani Šimunović, Branimir Vidiš Flika, mnogo ljudi koje su sudjelovalo, koje ja sad evo nenamjerno ću izostaviti, neću ih preskočiti sa lošom namjerom, već više zato jer ta jedna kompaktna cjelina je zaživjela kao naslov i to nam je bilo u cilju tada kada smo i započeli sa radom i upravo ta jedna želja i ta jedna sinergija i kolektiv je uspio na kraju osvojiti srca i možemo reći kazališne dvorane, ali i otvorene pozornice ovoga ljeta. Upravo u onom periodu kada smo završili sa sezonom negdje
početkom srpnja je započela ta turneja i preselila nas sa velike scene zatvorenog prostora naše matične kuće na otvorene pozornice. Tako smo prvo na Međunarodnom festivalu djece i mladih imali gostovanje ali sa drugom predstavom Zlatno Libro, koju sam spomenuo u koprodukciji sa Ljetnim igrama, a potom je onda Tramvaj zvan Žudnja proslijedio svoj put prvo u Slavoniju. Bili smo u Vinkovcima, Virovitici, Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku. Nakon toga je uslijedio drugi dio kontinentalne turneje, pa smo tako u Zagrebačkom kazalištu mladih imali 2 dana za redom prepunu dvoranu, i to nam je bilo jedno priznanje, jedna čast. Također nakon toga smo preko Splita bili na Hvaru, Hvarsko ljeto, također evo hvarske tradicionalne priredbe na predivnoj otvorenoj pozornici na vrhu Brežuljka. Ako se ne varam, 69. po redu su ovo bile hvarske ljetne priredbe. Tako smo evo i za publiku na otoku imali priliku izvesti taj komad i potom smo onda imali jednu izvedbu u suradnji sa Interuniverzitetskim centrom u Dubrovniku i Slavističkom školom, koji su na traženje njihovo nas molili da odigramo jedan tramvaj u Dubrovniku. Tako smo imali u kolovozu jednu izvedbu tu u gradu i potom smo gostovali sa ovom predstavom i u Tivtu na poziv evo naših susjeda u Crnoj Gori. Smo također imali priliku zaigrati i u regiji malo evo van Hrvatske. Divno, dakle proputovali ste cijelu Hrvatsku od kopnene do ove otočne, ali onda ste pošli malo preko grane, što bi se reklo. Super. Ono što je meni isto sjajno da ti, Paolo Tišlerić, imate osim ove suradnje u smislu funkcija, odnosno radnih mjesta, i ovu genijalnu suradnju gdje on režira, a ti radiš glazbu za te predstave. Pa Paolo i ja smo i generacijski vrlo bliski, tu je svega par godina razlike. Mi smo se poznavali i prije nego što je Paolo zapravo došao u kazalište. Ja sam ovu funkciju glasnogovornika, voditelja prodaje odnosa s javnošću, počeo obavljati još u mandatu gospođe Jasne Jukić, naše glumice, redateljice iz umjetničkog ansambla, koja je tada 2012. bila ravnateljica kazališta. U tom periodu je mene praktički moj bend Embassy 516 doveo u poznanstvo sa njom. Mi smo tražili tada prostor za snimanje video spota, imali smo potporu tadašnjeg kanala MTV Adria. Music Television, najpoznatija muzička televizija na svijetu, je tada djelovala u regiji za Hrvatsku, Srbiju i Sloveniju i za taj cijeli jedan dio nekih par milijuna ljudi koliko u regiji je gledalo tu televiziju. Smo mi dobili sponzorstvo i emitiranje videospota za 30 dana. Jedini uvjet koji smo tada imali kao mladi bend je da taj videospot bude profesionalno snimljen u nekom lijepom prostoru. Ja nisam poznavao tada nikoga u kazalištu, zazvao sam tajništvo, zamolio za sastanak sa ravnateljicom koju tada nisam poznavao, ali nakon jednog razgovora ta priča koju je Jasna i Jukić i ja prepričavamo godinama je bila nekako na prvi pogled, i ona je mene tad pitala, ali dobro, ok za taj tvoj bend, ali tvoja struka je što inače? Ja sam upravo diplomirao bio na političkim znanostima u Zagrebu, novinarstvo, političku komunikaciju, prije toga preddiplomski studij i tu Dubrovnik, odnosa s javnošću, medija, kulture, društva. I u tom trenu ja sam rekla, ali ja taman trebam neku osobu koja bi to radila za kazalište. Ja nisam u tom trenu imao ni dana iskustva u kazalištu. Radio sam i na filmu i u glazbi sam već bio nekih 10 godina, ali sam rekao, može, ali ja bi prvo volontirao, ja bi pokazao što znam. I pa nakon jednog perioda tu je bilo nekih honorarnih ugovora, pa pripravništvo, i nakon zapravo 2 godine sam ja ostao u kazalištu za stalno do danas. Ali da skratim, još od tih dana se i Paolo i ja poznajemo. Paolo je već tada i asistirao na Ljetnim igrama, radio na festivalu, bio je tu u Dubrovniku dijelom i kroz neke druge projekte. Tako ovo je bio nekako logična suradnja. Dobro se poznamo i nekako i generacijski, što sam rekao, imamo isti pogled na film, na kazalište, na glazbu, i logično je da svaki redatelj nekako za svoj autorski tim uvijek bira ljude na koje se može i generacijski osloniti, ali jedna
jednako tako koji imaju neki sličan estetski pogled i neku sličnu viziju. Tako van ovoga našega, što bi rekli, birokratskog dijela u kazalištu, mi uvijek nađemo vremena za pričati o nekim zanimljivim serijama, mm-hmm. o nekim filmovima, o nekim atmosferama ili slikama ili fotografijama koje nas inspiriraju i koje nekako bude u nama taj jednaki umjetnički žar. I jednako tako, evo, Paolo ima povjerenje u mene da mogu za njegove predstave nekako glazbom još dodatno podignuti tu atmosferu, a da ne naruši, naravno, da. Glumce koji su u prvom planu, i to je ono što se trudim iz predstave u predstavu. Jednako tako, neki mlađi redatelji kao što je Aleksandar Švabić ili Hrvoje Korbar, koji su također u protekli godinu dana režirali u Dubrovniku, su, evo, molili Paola u tom trenu, i Paolo je rekao da bi možda ja kao generacijski vrlo blizak njima, također u par godina razlike, mogao im pomoći u tome ostvarenju. Naravno, i to je bio dio nekako ovoga cijeloga dijela u kojemu ne možemo raditi raskošne velike produkcije i velike predstave, već se moramo osloniti na što više ljudi u kući, na što više nekih stvari kojima i znanjima kojima raspolažemo. Tako je i za te predstave Paolo radio scenografiju, kostimografiju, bio majstor rasvjete. I to je ono gdje smo stvarno u protekle dvije godine dali sebe u 120%-noj varijanti. Ali ono što ja kažem, to niti je izgubljeno vrijeme, niti je potrošeno, to je uloženo vrijeme. I ja nekako, možda s nekom utopijom u glasu, ali mislim da nekako u svemiru postoji taj neki balans. Sad jest možda malo to čudan period, ali svaka generacija ima neke svoje teške trenutke. I glupo je da uopće uspoređujemo sa nekim težim vremenima od prije 30 godina, ali svaka generacija ima neko svoje breme koje mora iznijeti, neko vrijeme u kojemu mora se osjećati nelagodno, ali nekako nakon toga vjerujem da više cijenimo i život i rad i stvaralaštvo, i ja u tome svemu, evo, osobno ostajem pozitivan. Pridružujem se takvim razmišljanjima. Da, ja isto vjerujem da sve ima neki svoj razlog, neko svoje zašto, i da ti padovi ili mračno razdoblje, kako god ćemo ih nazvat, služe da bi jednog dana svjetlo još jače zasjalo, ako ćemo se ovako i poetski izraziti. Na kojem si sve predstavama do sad radio glazbu? I sjećaš li se prve? Pretpostavljam da je prva bila ono apsolutna trema, uzbuđenje. Hoću li ja ovo moć? Hoću li zadovoljiti očekivanja? Pa ja imam sreću kako sam trenirao vaterpolo zapravo 6. do 18. godine, i već tad kao dijete u biti preko plivanja i preko vaterpola sam navikao tada već nekako nastupati pred publikom. Navikao sam da javni nastup ili bilo kakvo javno djelovanje može svak doći na tribinu ili u gledalište, imati svoje mišljenje. Tako, imao sam tu sreću da i horoskopski sam nekako određen blizanac u podznaku lav, da nisam imao tu tremu, nisam imao nikakvu zadršku, možemo reći, u tome što ja radim, što ja stvaram, nego sam uvijek možda malo i drsko i samouvjereno pristupao tome i radio prije svega za sebe, a onda i za ostale, pa sam išao sa tom mišljom, bitno da se meni sviđa, pa ako se drugima... Ali jedino tako i može, ili tako? Pa mislim da mora tako biti, da je, ako ništa, u tim prvim ranim godinama to dobro da mladi glazbenici, mladi fotografi, glumci, redatelji imaju tu jednu dozu drskosti koja, naravno, kroz godine se nauči balansirat i nekako naučimo biti dio upravo kolektiva. Ali onda dođe jedna mudrost, koje je iskustvo koje nadomjeste tu drskost, koja negdje nestane, i čovjek zapravo postaje sve više i više kritičan s godinama. Tako, kritičan naučimo nekako secirati što je dobro, što je loše, što radimo, i onda to jednostavno možda suzbijamo malo ono gdje je loše, gurnemo iza ovoga, evo, recimo, iza ove komode kauča, ovo što je dobro gurnemo u prvi plan. Ali zapravo, moj prvi nekako profesionalni uspjeh, mogu ga tako nazvati, ponosan sam zbilja na taj projekt, nije bio kazališni. Glazba, osim moga benda Embassy 516, koji ima dva izdana službena albuma za Ginger Records, prvi 2012. drugi 2018. Ali zapravo ta jedna prekretnica u instrumentalnu glazbu je bila 2016. godine, kada se radio film Skrivena strana medalja o životu našega Mihovila Španje, paraolimpijca, dubrovačkog velikog i hrvatskog velikog sportaša, čovjeka sa možda najvećim brojem medalja od svih sportaša od suverene Hrvatske. Koji još nisam ugostila u emisiji, ali sam ga upravo pozvala, i ja se nadam sljedeći tjedan čekam odgovore. Uvertiru. Mihovile, čekam te. Ako nas sluša, ovo mu je uvertira. Yes, i mora se yes. pojaviti.
baš smo lijepu uvertiru napravili, tako je. Tad evo je, hrvatski film je bio produkcijska kuća koja je to sve radila, ali Mišo Sorić, naš sugrađanin, snimatelj, montažer, je skupa sa Mihovilom tada mene prosti, pozvao. Prosti, molim te, i komičar. I komičar, prije svega komičar. On to obožava kad ga tako komičar, predstavim. Onda prije svega sve komičar, ostalo. Molim lijepo. Mišo, pozdrav. Ali u tom trenu zapravo su Mišo i Mihovil imali povjerenje u mene. Znali su da kao i bivši vaterpolist, bivši plivač i tekako dobro poznajen Mihovilov životni put, a da s druge strane moj senzibilitet i emocija možda u glazbi može odgovarati tome filmu. I dobio sam slobodne ruke, što je možda bilo najteže. Da. Jer kad imamo neke okvire u bilo čemu s čim se bavimo, onda je lakše slijediti taj put. Tad smo Mišo i ja praktički sate i sate proveli, dobacivali sa nekim materijalima, ali na kraju smo mislim napravili nešto na što smo zbilja ponosni. Potom su slijedili neki drugi projekti, ja sam među vremena dosta producirao i za neke druge bendove. To ćemo nastaviti, morat ćete prekinuti jer imamo tu, još želim svakako da se zadržimo obavezno na toj temi, ali Emerson nas čeka. A, pa a, Emersona ti, moramo ispoštovati, moga prijatelja Emersona moramo ispoštovati. Ne voli čekat, on ne voli puno čekat. Tako da ovaj, nestrpljiv je po prirodi, znaš ga. I on nam je glumio u kazalištu, jel' tako? Emerson je bio, on je bio na pola puta od statista do glumca. Aha. Ali Emersonov put u kazalištu svakako je ostao upamćen. Ja pa evo ga opet s glumcima, što je ovo? Evo ga, on je i sad s glumcima, evo istina. Ajme, idemo ovo vidjeti. Ja vidim tamo Mimu, našu dragu, ove druge ne prepoznajem. Emersone, dobar večer. Njega ne vidim. Evo, tu je. Bravo. Dobra večer, Ivana. Dobra večer, Ivana, tebi svi naše gledateljima. Dakle, meč za prvaka iz svijeta u kategoriji do 100 kila. Evo, da znamo točno o čemu ja pričat. Evo, tu je naš Romeo Luja i njegova žena iz Sekurići i tu je, dobro večer, kako se zovete? Hostesa sam ja, Mirjam. Mirjam. Idemo pričat sa naše dragi Romeo, ko se priprema. Romeo Luja, dobro večer. A dobro večer. Može mi reći što se događa večeras ovo, što će biti? It will be... hoćeš hrvatski ili engleski? Može na hrvatski. Večera će biti, moja žena je rekla da imam najveću borbu u svom životu. Svoj tako? Život. Svoj život. Ovo je vaša žena, dobra večer, kako ste vi? Dobra večer. Reci mi, kako vaš muž, koliko dugo ste vi u brak? Dugo u brak. Dugo u brak. Ali dugo ne vidjela. Dugo se pripremala. Tu se priprema. Dugo, da. Dugo se pripremala. Djeca ne vidjela tatu. O, ja. Svi osam plakali. Godina u Americi, ja. Aha. Vidim koliko ste jak, ima i sekurići do vas. Ima. Da, da. Koliko godina vi radi za njega, oprosti? 24. Super. U svoje 13. Kako se zove vaš protivnik večeras? Moj protivnik... Ja ovdje ne mislim o mom protivniku, zato sam... Samo pobjeda. Samo pobjeda. Aha. Ja sam toliko, on je neki Norvežani, neki Oluja Storm, nešto sad to. Man Storm. Ali ja sam... Strongest guy on the world. Evo, nismo pitao dugi onaj sekuriti. Za koliko godina vi već radi za gospodine? Samo 10 godina. 10 godina. Samo 10 godina. 10 godina. Ima strašan potencijal. Odlično. A može nama reći što vi radite ovako da ima tako lijepo tijelo? Je li vidio teretana što? Ja već 12 godina za prvaka radim. Radi? I tijelo vežbu treniram svaki dan po 7 sati. Po 7 svaki dan? Svaki dan. Ovo ti je prirodno, ali? Priroda. Sve, čista priroda. Sve, odlično. Čista priroda. Evo, žena od naše prvake, Romeo, koliko vi ima djeca? Zaboravio sam vas pitati. Tri. Odlično, svi muški ili... To je zvanično, imamo 5, ali to, da, okej. Okay. To naša sramota, to ne govorila. Za one ko nema pojma što se događa, dakle, za nekoliko minuta kreće najveći meč ova godina, prvak do 100 kila kategorija, Romeo proti koga? Storm. Ko se ti rano? Dobro, kako?
Može Romeo, prosi, može samo, jel može se smiriti njega? Evo, evo, evo. No, molim vas, samo, easy, easy, please, please, easy. Nema ga, nema ga još. Može, evo, ka, samo da vas pitam, može nama reći, može, gleda, nema, nema, nema još, nema. Može nama reći, gdje ste vi bili na pripreme? Ja sam bio u Las Vegasu. Afganistan. Afganistanu i u Tajvan. Tajvan. Osam godina sam bio tamo. Može nama pokazati vaše mišiće kako to izgleda. Kad on bio Tajvan, ja dolazim. Ljudi, moj, žena moja, može gleda samo župski karnava uživo na Dubrovačka televizija. Dobro za Afrikanca. Meč je kreće za nekoliko minuta, želim ti puno sreća. Ja ne mogu sad pričati, toliko sam opet. Mogu biti ovakav u krevetu. Ima li više onda djeca? Ima djeca. Ima djeca, tajma. Prvo dama, hvala lijepo što ste... I prelazim, moja žena, ona je... Reci slobodno. Srce tvoje. Ma reci. Prelazim na... Na? Afganistansku vjeru. Maslim. Evo, ovo je samo kratko što će biti večera svoje velike meče. Evo, moje vada, moje gledate. Ovo fali, ovo nama treba malo za Afrikanse, malo maškara, malo karnaval. Toliko od nas za danas. Evo, vidite, atmosfera ovdje super. Zamolio sam da ugasim malo muzika. Ovo je bilo ludo, malo prije. Pa, evo, mi se vidimo, se čujemo sutra. Lijep pozdravi. Evo, hvala vama lijepa svima, pa se vidimo. Hvala Emersonu, hvala ekipi, mada evo ja i Žarko nismo uopće skontali, jel tako, što je ovo? Pa možda se čeka Rocky Balboa, tako nešto. Župski karnevo i Rocky Balboa. To je to, župski karnevo, to sam čula, dakle to je nešto u sklopu župskog karnevala, župljani će tamo znat bolje, naš Emerson i ekipa svakako znaju, ali u svakom slučaju je fora, mi ćemo pokušati odgonetnuti što se točno to događa i što će dalje biti, kad će biti taj meč, a idemo se malo dotad odmoriti uz reklame, naravno. Sa mnom u studiju večeras glasnogovornik kazališta Marina Držića, ujedno glazbenik, glazbeni producent Žarko Dragojević. Žarko, gdje smo ono stali? Stali smo negdje prije Emersona, ali je bila bitna misla da je naš Emerson također bio dio kazališta. Da su oni koji možda ne pamte ili ove mlađe generacije koje ga nisu imale priliku vidjeti, moramo pohvaliti Emersona. Naravno. Da je on se itekako dobro snalazio u tim predstavama i... To njegovo lice, kao i na TV-u, je itekako bilo upečatljivo u kazalištu i taj zarazni osmijeh je itekako ljude privlačio i publika je rado gledala Emersona. Tako možda se vrati u nekoj predstavi, nikad ne znam. Jel tako? Nikad ne znam, možda se vrati tu. Već mi je sad ovo onako ugodno sumljičavo, ali dobro. Kolega, ja se nadam da ti tamo negdje nas slušaš. Prenjeću njemu, ako nas i ne sluša, prenjeću. Sve će on to saznat. Da, kako je to zanimljivo, isto on je došao sa sportom preko nogometa, onda se prošetao kroz kazalište i došao lijepo na televiziju. Fascinantno. To samo može Emerson. To je znanje i umijeće. Ja sam 100 puta rekla, znači da dođeš u drugu zemlju, u Brazil, drugi jezik trebaš naučiti. Pa gdje bi zadnje ti palo na pamet ideš raditi, to je na primjer kazalište i televizija. E, on baš tu. To treba poštovati. To treba apsolutno poštovati, baš mu ide. Ajmo se mi sad vratiti na tvoj bend. Vama je uskoro 10 godina od prvog albuma, je li tako? Tako je, 2012. je bila ta prijelomna godina, nekako za sve mlade bendove je uvijek taj prvi album, ono imperativ do kojega se želi doći. Postoji ta jedna rečenica koju je neko puno pametniji od mene rekao bio, ko bendovi imaju zapravo cijeli život do izdanja prvog albuma, a onda sve nakon toga je kratak period kad praktički ima opterećenje drugoga, trećega, četvrtoga. I to je tako. Mi smo kao mladi bend krenuli raditi već 2005. 2006. ali nam je trebalo punih 6 godina da taj prvi album izađe za Ginger Records iz Zagreba.
Tad smo ga objavili, bili na CD-u, naziv albuma je Surveillance of the Environment i u 2022. je obljetnica ta 10. I mi smo se odlučili zapravo na objavljivanje vinila. Tako ćemo na ploči, na formatu koji se zadnjih godina zbilja dosta vratio i sve više i više ljubitelja nekako kupuje glazbu na vinilima umjesto na CD-u koji je nekako zamro kao materijal. To je shvatljivo, naravno, puno je veći format i za dizajn naslovnica i za print i za sve skupa i nekako kao jedna veća vizitka i jedan poklon nekim ljubiteljima je taj vinil se zbilja vratio. Mi smo drugi album, naš Correlation iz 2018. izdali na vinilu, tako nekako ćemo sad zaokružiti tu cjelinu između izdavanja trećeg albuma sa reizdanjem prvoga, a potom onda treći album koji će se zvati Transmission će izaći negdje 2023. ili 2024. Mi nemamo, evo, taj uteg oko vrata, nemamo godinu, niti nas iko izdavačke kuće tjera da radimo i hiperproduciramo, već možemo sebi uzeti taj razmak od par godina kao članovi benda. Naravno, to je jedna velika ljubav, jedan veliki i hobi i strast uz naše svakodnevne aktivnosti, uz obitelji, uz poslove. Tako nekako bend smo ostavili sebi za dušu i Tomislav Kličan, Ivica Glunčić i ja stvaramo, radimo i ovu zimu smo snimili 10 novih pjesama kao demo snimak. Još ih je 10 u nekakvom fazi priprema, tako evo, čim malo još na nova bura okrene i zahladit ćemo se u prostor koji, evo, trenutačno nam ustupe tu i tamo kolege u Tupu. U zadnjih dana i ta priča aktualna i moram zbilja i to spomenuti kako se taj jedan cijeli dole dio mladih ljudi, kreativnih ljudi u Dubrovniku aktivirao i kako, počevši prvo sa Muzejem crvene povijesti, potom evo, sa svim drugim aktivnostima, udrugama i planovima koje imaju, se dole stvorio jedan lijepi kolektiv i ekipa koja zbilja ima potencijala i vidimo po programu i dvorišta tu posljednjih tjedana i u ovim ljetnim mjesecima za nama, da je bio zbilja bogat. Također smo i mi nekako sa kazalištem Marijana Držića ostvarili suradnju, tako smo upravo u Muzeju crvene povijesti protekloga vikenda snimali trailer, najavu sezone sa Miranom Brautovićem, našim stalnim suradnikom iz Palm Productions, tako ćemo i taj video spot nekako u skladu sa novom sezonom i novom godinom 2022. pustiti u javnost, ali evo i taj suradnja ostvarena dole, a mi sa bendom po potrebi imamo probe dole, jer Ivica Glunčić, naš bubnjar, je ujedno i voditelj sa Ivanom Jakićem i sa Srđanom Petricom i ekipom iz udruge Podrum Tup, tako evo i oni stvaraju, rade, produciraju i to je sve jedan kolektiv zanimljivih i dragih ljudi koji evo nekako se već godinama druži. Također proteklih dana je bila evo i obljetnica pokojnog Borisa Kosovića, člana Gruhaka, koji je nekako isto jedna spona, jedna veza svih tih ljudi, jer upravo iz benda Gruhak i iz benda Feredon je taj kolektiv ljudi nekako započeo tu priču oko toga prostora. Sada educiraju i neke mlade glazbenike, pa evo i na ovaj način da ih ja spomenem i da istaknem ne samo njih, već i svu ekipu koja je vezana uz braću Glavinić i Muzej crvene povijesti i mnoge druge pozitivne i drage ljude koji stvaraju i aktualne su također posljednjih dana u medijskom prostoru. Ja se nadam da će Tup kao taj prostor nekako zaživjeti, da će se pronaći zajedničko rješenje od strane vlasnika i možda budućih investitora, kogoda to bude. Nadam se i ja. Odmora u svakom slučaju nema ni u kazalištu, ni u Gružu, ni kod tebe privatno, sve je to skupa sjajno, a nema odmora ni na Kalamoti, na Donjem Čelu ili u Donjem Čelu, evo nisam sigurna kako se reče, iskritizirat će me Kalamotezi, je završena, odnosno privodi se kraju adaptacija Rive, svi su to naravno s oduševljenjem dočekali, a i naše kamere su malo to sve skupa posnimile, vidjele kako izgleda, pa idemo i mi pogledati. Osjećam je kao da sam došao na stradu, recimo, da se čuje tamo i tako dalje. Tako svoju novu rivu u Donjem Čelu opisuju Kalamotezi. Naime, Županijska lučka uprava Dubrovnik pri kraju je realizacije projekta rekonstrukcije tamošnje luke stare punih 97 godina. Projekt kao projekt znači puno otoku. Najvažnije svega je da ljudi mogu doći slobodno
nam riva da je dobra, kvalitetna, da brodovi mogu doći pristajati. Zadnjih godina imamo puno turističkih izletnika, imamo otočana posebno ljeti, tako da sve to stvara gužvu i onda brodovi ovi turistički koji dolazu da mogu pristajati, da putnici mogu komunicirati, da otočani mogu isto tako putovati i svi ostali koji dođu, svakomu je bolje. Ja? To se ne može opisati koliko je važan, jer za nas sve stanovnike otoka, kao i vikendaše i mještane koji žive tu. Cilj projekta je svakako povećanje kvalitete života na ovome Lafitskom otoku, a preduvjeti za bolju prometnu povezanost su ono što tome itekako pridonosi. Dobiva se mogućnost uvođenja i trajektne linije. Dakle, mi smo prošla riva je napravljena prije skoro 100 godina, znači 1924. godine. Mi vjerujemo da će se u budućnosti kroz otok Kalamotu i provući cestovna povezanost, tako da su stvoreni svi preduvjeti za bolju prometnu povezanost, za kvalitetni život na otoku. I evo, vjerujem da svi mještani i mi sami smo jako zadovoljni sa cjelokupnim projektom. Radovi na rivi započeli su prije godinu dana. Prije sanacije riva je bila duga 35, a široka 7 metara. Projektom je ona produžena na 65 metara dužine i proširena na 11 metara širine, te je izgrađen i trajektni pristan. Cjelokupni projekt vrijedan je 29.943.717,83 kuna. Završetak radova očekujemo kroz nekakvih par dana. Nakon toga podnijećemo zahtjev za tehničkim pregledom i vjerujem do kraja 10. odnosno početka 11. mjeseca dobiti uporabnu dozvolu. Dodajmo i kako je rekonstrukcija luke u Donjem Čelu jedan od 9 projekata lučke infrastrukture u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, a čija je realizacija planirana uz sufinanciranje europskim sredstvima. Divno je vidjeti da si u ova, kako smo se usuglasili, jel tako Žarko, teška, mračna vremena u tom jednom smislu, događaju ovako sjajne stvari i na našoj infrastrukturi, a i u ovom kulturno-umjetničkom području djelovanja. Žarko, ono još sjajno što sam čula, što je svakako hvale vrijedno, čestitam tebi i cijeloj ekipi Audiovizualnog centra Dubrovnik, jedna internacionalna suradnja. Tu se spominje glazba za Magbeta, a ti sad to sve nama detaljnije pojasni. Pa, udruga Audiovizualni centar Dubrovnik je 2013. krenila radit. Naravno, motivatori su bili inicijatori udruge Alen Ređović i Maro Bošnjak, moji dragi prijatelji, dragi koji kolege. Koji neće da dođe u emisiju, molite, nagovori ga, neće srami se. Nagovorit ćemo njih, Mihovil Špalja je broj 1, onda je broj 2 neko iz AVCD-a, Maro tako Ređi. Je, tako je. Svakako ćemo ih nekako natjerati na ovaj kauč. Mogu skupa, nema skupa, problema, tako će mi lakše. Skupa. Biće lakše definitivno. Dobro, ali, tebe zadužujem da ih nagovoriš. Ja ću uzeti na sebe taj teret. Taj teret, može, dogovoreno. Ali 2013. smo zapravo krenuli prvo tada sa radionicama filma. Sa djecom, to je bilo u dogovoru nekako sa upravnim odjelom za obrazovanje, mlade, civilnu skrb, sport. Miho Katičić je tad bio pročelnik, mm-hmm. Marko Grgurević je bio viši savjetnik i danas obojica u odjelu i dragi suradnici. Oni su tada u biti nas nekako spojili, bili i i mi smo sa gospođom Zrinkom Capor u osnovnoj školi Marina Držića na Ilinoj Glavici, mm-hmm. potom i sa nekim drugim školama, sa đačkim domovima imali lijepe suradnje i dugi niz godina smo se praktički fokusirali, bili na snimanje videomaterijala. To su Maro i Ređi vodili, u međuvremenu njihova zaposlenja su nekako diktirala u drugom smjeru, a ja sam nastavio udrugu voditi u ovom audio nekako smjeru i tu viziju sam posljednjih godina ponajviše nekako uspio prezentirati u suradnji sa Art radionicom Lazareti i sa nekim drugim partnerima, ali najčešće smo organizirali ili neke glazbene manifestacije ili manje festivale ili audio video snimanja, pogotovo u zadnje dvije godine, naravno da ne ponavljam opet zbog kojih istih uvjeta, ali nekako je logično došla ta suradnja na adaptaciji Magbeta. Ovoga puta je to radiodrama i to neuobičajena forma radiodrame. Gospođa Wendy Lip, inače doktorica psihologa,
sociologije u Americi koja radi sa studentima na Harvardu i sa studentima sa priznatog koleđa Berkeley je došla u Dubrovnik prije 2 godine i nekako kako to se evo dogodi je život nju i mene upoznao u kazalištu upravo našemu. Ona je vidjela bila plakat za predstavu Alkestida koju smo spominjali također u režiji Livije Pandur koja je sada tu, ali smo Wendy i ja popili kavu, porazgovarali malo o nekim zajedničkim temama i pola godine nakon se ona javila i rekla da bi krenila raditi Macbetha, da bi ga uprizorila zapravo uživo. Ali potom, nakon što se dogodila cijela ta priča sa pandemijom, je ona preselila tu ideju u streaming nekako servis. To je On The Stage platforma. Sada se može evo čuti od 10. rujna smo počeli emitirati ovu radiodramu, binauralnu nekako možemo reći adaptaciju i produkciju koja slušatelja stavlja u centar, a svi ovi zvukovi koje sam dijelom ja dizajnirao dijelo su iz nekih banki zvukova postojeći koje su mogu legalno kupiti i koristiti s interneta, ali ja sam uz to skladao 35 glazbenih kompozicija u trajanju od nekih sat vremena i one su javno dostupne, bilo da se slušaju u sklopu radio drame i prožeti su glasovima glumaca, naravno naracijom kultnog teksta Viljama Šekspira. Wendy Lip je ujedno režirala zajedno sa Larryjem Segelom, asistentom režije, a upravo je bilo zanimljivo za mene to iskustvo internacionalne suradnje, pogotovo zbog vremenske zone. Tako kad bi recimo bile večernje probe u 7-8 na večer, u nas je to bilo već 1-2 ujutro i to značilo da tek tad praktički počinjen sa radom i preko Zooma sa kolegama, ali je to bilo isto jedno zanimljivo iskustvo, pogotovo jer ovi svi studenti su mahom neke mlade zanimljive osobe koje su ili izašle sa koleđa, sa Harvarda, sa Berkeleya proteklih godina ili jednako tako neki iskusni glumci koji imaju za sobom brojne uloge i igrali su od Broadwaya do nekih drugih značajnih uloga. Tako evo za mene i za udrugu Audiovizualni centar Dubrovnik ovo je bila prva takva malo veća, možemo reći, internacionalna produkcija. Ja sam čula da i u bostonskim novinama, koje su inače jedno od najstarijih u SAD-u, se našlo poprilično mjesta za vas. Pa lijepo je bilo vidjeti evo neke screenshotove koje su mi poslali iz tiskanog izdanja Boston Globe-a, iz nekih drugih tipa Metr Magazine ili Broadway World. To su sve neki časopisi bilo tiskani, bila online izdanja koja imaju na dnevnoj bazi po 200-300 tisuća pregleda. Jednako tako meni je bilo iz ove perspektive malo i šokantno vidjeti da eto postoji neka potencijalna publika koja će možda samo pročitati moje ime, vidjeti da sam skladao glazbu za tu audiodramu i na sami taj način da će nekako i ime Audiovizualnog centra Dubrovnika i kazališta Marina Držića koje se spominjalo u svim tim objavama uz moje ime, naravno da će poći u svijet i da će evo nam biti na ponos ne samo meni nego i svim suradnicima koji nekako stanu pod taj isti nazivnik udruge, kazališta ili koje god kolektiva u kojemu ja imam priliku surađivati i sreću nekako stvarati sa dragim ljudima. Krasno si ti ovu svoju životnu umjetničku priču isprepleo s raznim aktivnostima, ali koje zapravo su sve vrlo slične i vrlo, vrlo povezane. Pa to je sve neka nadogradnja i mislim da je to koliko je sreća i koliko god da sad možda iz perspektive nekome djeluje da je to sve tako eto slučajno. Ja sam krenio već 2002. i 2003. godine djelovati u udruzi Mladih Orlando kada je Alena Đović spomenuti bio prvi predsjednik te udruge i od tad nekako kao jako mlada osoba sa 13-14 godina sam već postao dio tadašnje cjeline udruge i nekako onda je sve to bila nadogradnja, potom sa Srđanom Cvjetić, Slavenom Toljon, Androm Vidakom, sve tim ljudima, nekim dragima koji su bili voditelji tih pa, kulturnih centara ili alternativnih nekih mjesta gdje su bendovi mogli svirati. Sam ja krenio učit bilo o
stvaranju glazbe, o produkciji koncerata, potom u Zagrebu za vrijeme školovanja sam dosta vremena proveo u većim studijima, pogotovo sa Hrvojem Nikšićem koji nam dolazi evo, u Dubrovnik, i to je jedan projekt koji moramo spomenuti da će sada evo, kroz desetak dana Art Radionica Lazareti i Audiovizualni centar Dubrovnik u sklopu godišnjeg programa ugostiti rezidencijalno Hrvoja Nikšića sa projektom koji smo započeli prije 2 godine u tim normalnim vremenima i sada ćemo ga završiti upravo sa jednom audiovizualnom rezidencijom. I to su sve evo, bila neka iskustva i neke budući planovi koji ma se i ja i svi ti moji suradnici vraćamo, i nije ni čudo evo, da u ovako maloj državi svi ti ljudi koji nekako slično razmišljaju, koji stvaraju slične stvari se povežu i onda dolazi do te nadogradnje, ali evo nije to u 1 godinu ili pola godine, to je za mene 15 do 20 godina svakodnevnoga, predanoga, kontinuiranoga, pa ne rada je čak nužno, nego bavljenja jednom temom. Za mene je to tema glazbe koja je onda nadograđena i kazalištem i filmom i svim ovim nekim drugim možda nekonvencionalnim sredstvima koje imamo danas za izražavanje u multimedijalnom svijetu. I lijepo se sve to skupa zaokružilo. Žarko, hvala ti lijepo na gostovanju. Ma hvala na pozivu, evo meni je bilo ugodno. Ja se nadam da smo naše gledatelje informirali bilo o radu kazališta ili ove neke druge zanimljive stvari, ali evo, neka prate Dubrovačku televiziju gdje će svakako na vrijeme biti obavještene sve. I neka dođu u kazalište vidjeti ono što nisu vidjeli, a sigurno ima toga što nisu vidjeli proteklih godina, a što će igrati sad. Hvala Žarko još jednom, hvala i vama što ste bili s nama večeras. Gledamo se sutra, ugodna noć.